Bog Berislav. Bog Matej. Se kaže Bog ili Bog? Ja kažem Bog, ali piše se K. K. Da, Bog. A ja kažem Bog. Aha, dobro. Da. Jedno pišeš, drugo govoriš. A? Pa uvijek. U redu. Evo, znači, danas smo ovdje da bi malo pričali o tome kako je snimati u određenim uvjetima. Da. I neke smiješne, pa dobro, nekad su smiješne, nekad malo manje smiješne situacije sa snimanja. U redu. Dakle, to su sa naših par filmova zapravo koji smo snimili. Suicide Room 2, Sjena, imamo li još kojeg? Mislim da je to, ima revolvera malo. I malo i revolvera. Malo revolvera. Prstohvat revolvera. Dobro, ništa, hoćemo krenuti on. Ajde, stisni space. Evo ga, prostor kreće. I, Mate, što vidimo ovdje? Ovdje ne vidimo. Da, ovdje zapravo imali smo, tako reći, problem sa suncem, gdje zapravo naši snimatelji, tvoja malenkost i Bruno, niste mogli vidjeti na LCD-u šta snimate, pa ste improvizirano si, ajmo reći, zaklonili svjetlost. Da, sa našim hudicama bez kojih nigdje ne idemo, a ovdje se vidi da nam pomažu ne samo da izgledamo lijepo, nego čak i praktični. Znači, pomoglo je to što smo snimali zapravo u prvom mjesecu gdje ste trebali imati više slojeva, pa smo mogli malo upotrijebiti da... Tako je, a sunce je bilo neočekivano jako za prvi mjesec. Zapravo, ispada na kraju da nikako ne valja kad je snimanje u pitanju. I kad ima svjetla i kad nema svjetla uvijek je problem. Tako je, slažem se. Dobro, nastavimo dalje. Može. Idući nas zapravo sad čeka snimanje unutra. Da. Ovdje smo pokušavali zapravo, ovdje ste, evo ti bolje pojasniti, sudjeluješ baš u tom dijelu. Pa vidim ja da i ti sudjeluješ. Evo, ja samo nadgledam tu. On nadgleda ovu situaciju, znači plan je bilo snimiti ovu šalicu, odnosno pratiti šalicu kako i ona ide iz ove kuhinje na stol. I tu smo imali, možeš tu zaustaviti. Znači onaj prvi pokušaj je bio malo nezgodan zato što smo imali dugačak stalak i Bruno je pokušavao meni prebaciti taj stalak, ali kadar nije bio baš idealan, pa smo onda odlučili na ovu jednostavniju opciju bez stalka i samo s Brunom i stavili smo mu tu stolicu da on može lakše pratiti šalicu i mislim da je to ili to zadnji ili smo imali još jedan. Imali smo još jedan kadar zapravo je nekako najsavršenije to napravio i onda smo nakon toga tek snimali. Ovo su sve bile probni pokušaj. Ovdje sam ja nadgledao šta se tu događa. I mislim da je ovo taj, ako se ne varam. To je taj, da. Tu je nekako bilo najfluidnije i shvatili smo da nam je to najisplativije na taj način ići snimati. Tako je. Ovo je već sljedeća situacija. Da, mislim, jako je zanimljivo, zapravo imali smo tu svjetla, ali nekako je bilo više upotrebljivo ovo naše koje imamo, nazovimo ga filmsko, gdje smo mogli ga bolje i lakše kontrolirati. I prednost tog svjetla je što je mobilno, zato što ide na baterije. Da. I onda ga možemo namontirati bilo gdje i bilo kad. Što nam je i poslije pomoglo u vanjskim scenama po mraku. Da, zapravo jako puno pomaže, pogotovo isto okruglo, kad možeš pojačavati, smanjivati svjetlo, to je jako puno znači. Mm-hmm. A ovdje smo imali jedan veliki problem, a to je vjetar. Da. Gdje je naš mikrofon puno previše hvatao. Kao što se vidi po Matejovoj kosi. Da, jej. Nekad sam imao dugaču kosu, više ne. I onda si se ti dosjetio genijalne ideje, improvizirana kapsula, kako bi mi to nazvali, jel? Da, evo, ovo je naša kapsula od ne znam koliko kuna, zato što ne znam koliko ova deka košta, ali uglavnom puno manje od prave kapsule. I tu smo se zapravo snalazili. To je lijepo kod tih malih filmića i, ajmo reći, bezbudžetnih, gdje se možeš snalaziti i zapravo naučiti neke nove stvari. Gdje smo onda jedan dio snimali, evo ovako, kako će se sad vidjeti, evo baš ovako. Fenomenalno. Baš tako, baš. I nikako drugačije. Dobro. Noćne scene. Znam da svaki put kad smo rekli nešto idemo snima, pa ja kažem, noćna, ti meni sam kažeš, Matej, ti najgore moguće, samo da je noćno. Tu najviše svjetla treba, da. Da. Uvijek smo govorili, nemam baš opremu za snimanje po noći kad je low light, ali mi baš hoćemo i to onda tako ispadne. Ali dobro, razna svjetla, kao što smo već rekli, spašavaju stvar, pa tako i u ovim scenama. Da, ova scena nam je zapravo bila najkompliciranija za ovaj film, jer je trebalo u jednom momentu biti da moj lik izlazi iz sjene
i trebali smo imati neki zapravo čisti prijelaz, čisti prekid, ajmo reći, svjetla i sjene. I onda se neko dosjetio fantastično staviti karton. Karton koji je i poslije upotrebljavan. Da, i ali u druge svrhe. Da. Ali evo, uglavnom je to otprilike tako izgledalo. Ovo je već šminkanje. Sa fake bloodom ili ti umjetnom krvlju. To je četkanje. Četkanje sa fake bloodom naše vještice, a poslije ćemo vidjeti i u drugom filmu. A to je ovdje, u Revolveru. Gdje smo se zapravo prvi put pokušali s tim. I kako to otprilike izgleda. Naravno, u montaži se to malo još kolorit popravi i sredi da više liči na krv, ali zapravo je to jako dobra vježba bila. Za neke možda buduće stvari vidit ćemo šta će nam donijeti budućnost. I onda po meni zapravo jedan od najzanimljivijih i najdražih dijelova naših snimanja je ova priprema za vuču jednog lika, što smo imali priliku zapravo koji je gledao Suicide Room 2, imali priliku vidjeti Leonardo koji glumi Svica i trebali smo moment gdje ga se odvlači i odlučili smo to napraviti s kartonom koji smo već koristili i jednom ovako planirarskom špagom. Da, i bilo je, Leo nije baš lagan, a ja sam bio taj koji sam ga vukao i onda je to bio problem kako to uopće napraviti i onda smo se dosjetili da u istovremeno neko treba vući karton i onda nije uopće bio problem. Jedino što sam ja završio u šikari dok sam ga vukao, ali dobro, to je mala cijena, čuj. Pa čuj, sad bi ti da bude sve divno i krasno bez da se... Nikad nije divno, a boga mi ni krasno. I nekako onda smo ga ovako odvukli to par puta. I to je nekako u principu... To je to, Matej, evo vidi, završili smo. 5 minuta, mi gotovi. Mi gotovi, kako smo mi točni i efikasni. Ne, ja se zapravo želim ovim putem isto zahvaliti, jako puno sam naučio kroz sve ovo. Imali smo tu neku priliku, kroz tu neku filmsku radionicu se upoznati nove ljude i mladu ekipu koja je bila spremna puno toga napraviti. I ovo je zapravo samo jedna od mnogih stvari koje smo doživjeli i napravili, ali to ćemo pokazati nekim kasnim videima. Stvarno, bila mi je velika čast surađivati posebno s tobom, puno sam naučio. Hvala ti. Pa ne, što jesi, puno sam naučio i nekako sam sad više bacio na filmsku glumu, rad na filmu, nego što sam u kazalištu, pa puno znači. To je dobro, to znači da ćemo snimati dalje. Tako je. Imamo još puno projekata u planu. A nećemo pričati još ali nećemo ništa dok to ne bude sve gotovo. A ovakve videe možete očekivati i u buduće. Tako je. Gdje ćemo pokazivati što smo radili, na koji način, a bit će i onih videa gdje ćemo samo puštati zanimljive stvari koje su se događale iza scene i blooperse. Eto, hvala ti Berislave za danas. Eto, hvala ti Matej što si došao i donio kole i štrudli. Naravno, uvijek mora biti slatko i slano, znaš, iako je oboje slatko, nema veze. Da. Hvala vama što ste ovo pogledali, evo. I eto, čujemo se do sljedećeg puta. Na radiju. Čujemo se. Arrivederci. Bog Matej. Bog Berislave.